Mi ne možemo utjecati na ono što naše okruženje daje djetetu. Često u zadnje vrijeme slušamo kako je obiteljima stvarno teško živjeti u Hrvatskoj i često pribjegavaju opciji da pobjegnu van tražeći posao i gradeći za svoju obitelj bolju budućnost, tako kažu. Kako da odgajamo svoju djecu kada oko nas prijatelji s kojima se družimo tako govore ili čak dolaze već izvana koji su već vani pa se druže s nama, kako da mi odgajamo svoju djecu da imaju iskrenu ljubav prema svojoj domovini, zdravu, bez da kritiziraju situaciju, a isto tako da znaju da je možda vani nije ništa bolje nego šta je ovdje, nego da nastave graditi svoju budućnost u domovini u kojoj su i rođeni. Djeca u obitelji stječu različite vrijednosti, to jest jednostavno učenjem, imitacijom, to jest o ponašanju svojih roditelja i obiteljskog života djeca stječu pojam o svijetu oko sebe, pa tako i o vrijednostima koje im želimo usaditi. Među njima je i domoljublje i osjećaj privrženosti domovini, nacionalnosti svojoj i u okruženju u kojem žive. Pitanje o tome kako djetetu usaditi domovinske vrijednosti je pitanje cjelokupnog života, kako obitelj živi i kako ta obitelj vrednuje ono što se smatra vrijednosti u domovini. Znači kako poštuje blagdane, kako ih obilježava, ide li na mjesta koje obilježavaju neke važne povijesne trenutke u našoj domovini, da li možda poštuju baštinu, vode li djecu na kulturne priredbe, folklor i tako dalje. Sve je to jedno okruženje u koje je dijete uronjeno, pa tako se stvara jedan osjećaj pripadnosti, privrženosti i da je dobro ovdje gdje jesmo. Kad je dijete malo, najviše to prima u obitelji. Kad dijete raste, onda se nekako više utjecaj okoline pojavljuje i ono što djeca čuju izvan obitelji postaje dosta važno, nekad čak i važnije od onoga što su primili. Mi ne možemo utjecati na ono što naše okruženje daje djetetu, ali možemo svakako utjecati na to da sa djetetom razgovaramo o tome što je dijete vani čulo i kako promišljamo mi u tom kontekstu u svojoj obitelji. Da li će dijete odabrati svoj put ovdje ili negdje drugdje, zaista možda nije sasvim u našem dometu, možda se ne možemo time toliko niti baviti. Ali ono što možemo je dakle formalno i neformalno djetetu pronositi ono u što mi vjerujemo, što mi vrednujemo kroz naše različite obiteljske rituale, kroz naša putovanja, kroz upoznavanja domovine i njezinih ljepota, kroz ono što u obitelji i u domovini možemo postići, svojim vlastitim primjerom i primjerom drugih obitelji koji žive ovdje, uspješne su i stvaraju svoju budućnost za sebe i za svoju djecu. Mislim da nekako moramo ishvatiti da će djeca donijeti sami svoju odluku onda kad bude vrijeme, a da mi sve što možemo dati damo prije toga i ugradimo u njih, bilo kroz naš običan obiteljski život, bilo kroz nešto što zaista želimo formalno u dijete usaditi pa ih upućujemo na različite aktivnosti, na koje kakve priredbe i na recimo da zajedno posjećujemo neka važna mjesta i obilježavamo važne blagdane u našoj domovini.